5 stupnjeva. Pretoplo me valja. Ne valja. Ne valja. Vruće. 5 stupnjeva kad ti kažem, vani je 4. Ne valja ti. Vruća voda. Da koncentriram u kadru. Super, to je to. Je. Bravo. Dečki, skidamo maske, postrojavanje. Postrojavanje. Prosjek 55, 60. Idemo, dečki, okret, zagrijavanje lagano ovdje. I onda kako piše jutra. Idemo, 5-5. Gušta! Konačno malo hladno. Avo. Ivanka! Kako smo lijepo crveni. Bravo, bravo! Evo,